Stojimo u redu za nered. Sve veći red za veliki nered. Reda za red ni reda. Samo red za nered. I svi su ili u redu za nered ili u neredu. U redu ni niko. Borzo ni u redu za nered neće biti nikoga. Svi u neredu i to je u redu. Dragi moji gledatelji, kako niste baš navikli često slušati čakavicu i ovakve slične pjesme, pa ćete tako i sljedećih nekoliko minuta uživati u čakavici i to u obliku poezije Mikija Bratanića, a mi smo bili na njegovoj promociji knjige, nove knjige 4 štajuna u gradskoj knjižnici Marka Marulića. Bilo je puno svita, puno lipih pisama, fritula, domaćega hvarskoga prošeka i čakavice, što je najbitnije. Nalazimo se u gradskoj knjižnici Marka Marulića na jednoj specijalnoj promociji. Knjiga se zove 400 juna. Gospodine Miki, o čemu se točno radi? Recite našim gledateljima. A to je jedna knjiga koja je zapravo izbor iz moje prve 4 zbirke poezije, zato sam je nazvao 4 štajuna. To je Kad se omukne govoritelj u stine, Konja Zikon, Svitlo na kralju i u kloncu. To je zapravo jedan, ajmo reći, stručni odabir tadašnjih recenzenata koji su odabrali po 12 pjesama iz svake te zbirke i nastala je ova zbirka koja je zapravo službeno objavljena već prije 2 godine, ali eto, spletom okolnosti nisam je još predstavio publici i evo iskoristio sam ovu autorsku večer da kroz tu knjigu zapravo se prošetam kroz to svoje čakavsko stvaralaštvo, ono početno. Jel? Evo, ima puno svita u dvorani, svi čekaju vaše prve riči. Osim ova 400 juna, o čemu će još biti riči? Pa evo, moj gost je prijatelj Siniša Vuković, on će isto malo govoriti svoju poeziju, on je i kritičar pa će nešto se kritički osvrnuti o tome, a ja ću nastojati napraviti jednu malu interakciju sa publikom, također pročitati malo svoje poezije, jer kad su one klasične promocije pa nažalost onda bude najmanje poezije, pa evo nadam se da će večeras ipak poezija biti u prvom planu. Evo, gospodine Siniša, rekli ste da samo jedna šačica ljudi još uvijek njeguje čakavštinu i piše na njoj. Kakva je onda budućnost uopće čakavštine i uopće hrvatske književnosti u tom području? Ja sam već kazao da ne da piše šačica ljudi, nego da je bitno akcent očuvanja čakavštine metnut na dom, na doma, na kuću. Ja sam odrastao s nonoton i s nonon, stjecajem takvih okolnosti i dakle taj preskok jedne generacije mi je u tom smislu jako puno pomogao, jer sam imao na dohvat ruke onu izravnu iskonsku čakavštinu s kojom su govorili naši stari i u izravnom kontaktu s tom čakavštinom nju umivati i nju njegovati. I kao što je profesor Božanić, moj profesor s fakulteta, kazao kako u svakom svom kontaktu sa svojim sinom, bilo da je to e-mail, bilo da je to mobitel ili običan razgovor osobni, u svakoj prilici je s njime govorio na viškoj svojom, odnosno komiškom cakavici i od onda, imao od toga 3-4 godine da mi je to rekao, ja sa svojom malom koja danas ima 7,5 godina, ja s njom isključivo govorim po selašku. Jer ako mi ne budemo, mi koji smo izvorni govornici čakavštine, ako kod kuće ne budemo njegovali, ako budemo se opterećivali da će nam se ditetu rugat sutra u školi ili na ulici za to će je reka ča, a ne što ili šta, dok se toga ne oslobodimo, čakavštini će prijetiti ono što mi zovemo izumiranje. Ono što bi vašim gledateljima sugerirao, to je ono što sam imao doma i što ja nastojim prenijeti doma, a to je da sa svojom dicom govorim čakavski. Jer ta dica, htjeli ili ne htjeli, u školi, u društvu, na ulici, u kazalištu, na utakmici, oni će govoriti književnim jezikom, a neće imati priliku naučiti onaj svoj iskonski, čakavski, materinski iz kantunala naše none ili nonota. Prema tome, moraju ga doma izvaditi iz kantunala da se on ne bi izgubio.
gospodine Visko, rekli su i Siniša i Miki da često posjećujete ovakve i slične događaje. Je li to baš ono iz ljubavi ili vam je neko to naredio pa kao ono morat? Ja imam doista afinitet prema kulturi, kulturnim događanjima, to se rodilo još dok sam bio gradonačelnik, uživao sam surađivati sa ljudima koji rade u kulturi i znam koliko se puno trude, a koliko malo u stvari i zarade i zato sam uvijek podržavao takve ljude u njihovim nastavima da svoje projekte koji dugo pripremaju uspiju na najbolji mogući način realizirati i evo ponosan sam što je moj prijatelj Miki Bratanić večeras predstavio ovdje ovu knjigu Četiri štajuna. To je moj dijalekt otoka Hvara iz Vrbanja, dakle dijelimo istu sudbinu i Miki i ja. Ja sam rođen u Vrbanju na Hvaru, živim u Starom gradu i to je nešto što jednostavno nas veže, ta čakavština. Ja sam veliki ljubitelj čakavštine i ono što je večeras Siniša Vuković rekao, to je da se moramo jednostavno izboriti da čakavština ostane u okvirima Dalmacije jer je to element prepoznatljivosti. Čakavska rič, konoba, vino, maslinovo ulje, sve to po čemu se Dalmacija poznaje, ali čakavština je ono što nas jednostavno tu odredili na ovom prostoru i zato mi je drago da je Miki još jedan novi pjesnik na ovom prostoru koji vrlo kvalitetno, sadržajno, a mogli bi reći i mudro izriče svoje misli kroz ove pjesme i vidjeli ste večeras koji je publicitet doživio ovdje i u narednom razdoblju Mikiju želim puno uspjeha, a da ova publika isto i dalje uživa u njegovim djelima kao što je večeras uživala.